Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Najavljen novi paket mjera pomoći vlade građanima i gospodarstvu. Donošenje i predstavljanje mjera očekuje se sredinom ožujka, a na snagu bi trebale stupiti nakon 1. travnja. Nove cijene goriva na benzinskim postajama. Benzin i dizel cjenovno izjednačeni. Ususret Međunarodnom i Nacionalnom danu civilne zaštite na Vinkovačkoj pješačkoj zoni upriličena prezentacija opreme žurnih službi i pokazna vježba policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Održana svečanost dodjele priznanja za najbolje sportaše i kolektive na području Vukovarsko-srijemske županije. Od ožujka nas čeka novo poskupljenje hrane, pića i kućnih potrepština. Distributeri maloprodajnih lanaca najavili su da će povećati cijene mnogih proizvoda i 10% zbog inflacije koja je i dalje visoka. S druge strane, premijer Andrej Plenković najavljuje novi paket mjera pomoći građanima i gospodarstvu koji bi trebao biti usvojen sredinom ožujka, a na snagu će stupiti 1. travnja. Nakon sinoćnjeg sastanka predsjedništva HDZ-a i Nacionalnog vijeća, Plenković je podsjetio da je vlada očuvala radna mjesta. 800.000 radnika u privatnom sektoru dobilo je plaću zahvaljujući intervenciji vlade u vrijeme korona krize. 130 poduzeća je ostalo na nogama, rasteretili smo gospodarstvo od brojnih poreza i davanja, smanjili stopu PDV-a, regulirali cijene struje, plina i naftnih derivata, rekao je Plenković. Dodao je da će tako i dalje nastaviti u mjeri u kojoj je to potrebno s obzirom na okolnosti. Najavio je da kada mjere u ožujku budu gotove, tada će ih i predstaviti javnosti. A danas je ministar rada i socijalne politike Marin Piletić najavio kako se donošenje novog paketa mjera pomoći građanima i gospodarstvu može očekivati oko 16. ožujka. Od danas su na benzinskim postajama nove cijene goriva. Cijena litre osnovnog dizela od danas je niža za 1 eurocent, te stoji 1 euro i 38 centi. A toliko iznosi i litra osnovnog benzina, čija se cijena tako neće mijenjati u odnosu na dosadašnje dvotjedno razdoblje, izvijestila je vlada. Plavi dizel od danas je također pojeftinio za 1 eurocent, te je njegova trenutna cijena 88 centi. Vlada je nove cijene osnovnih goriva odredila na telefonskoj sjednici na kojoj je donesena uredba o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata u sljedeća dva tjedna. Povodom Međunarodnog i Nacionalnog dana civilne zaštite Republike Hrvatske na Vinkovačkoj pješačkoj zoni upriličena je prezentacija opreme žurnih službi i pokazna vježba policijske uprave Vukovarsko-srijemske. MUP je izveo i pokaznu vježbu otkrivanja i detoniranja eksplozivne naprave. Koliko su gradske i županijske službe spremne za intervencije u hitnim situacijama, Vinkovčani su mogli vidjeti u središtu grada. Naime, povodom obilježavanja Međunarodnog i Nacionalnog dana civilne zaštite, policija, hitna pomoć, vatrogasci, HGSS i Crveni križ izložili su svoju najmoderniju opremu i građanima pojasnili kako djeluju u hitnim i kriznim situacijama. Ovo je dan i prilika da se predstavimo građanima u najljepšem svjetlu, da im se približimo, da ih upoznamo sa opremom i tehnikom koju koristimo tijekom intervencija, i ovo je prilika kada građani mogu vidjeti to sve u nekim prigodnim danima, a ne kada mi dođemo na teren i kada djelujemo. Sve zadaće civilne zaštite, ističe Draganić, kojih je u zadnje vrijeme puno, od poplava i potresa do požara, službe rješavaju uspješno.
Županijski centar 112 Vukovar je zaprimio 64.000 poziva za intervencijom. Od toga je bilo nekih 22.400 događaja. Od tog broja ukupnog poziva nekih 15.000 otpada na medicinske pozive, 750 na vatrogasne i negdje oko 7.000 na sigurnosne intervencije. Radom žurnih službi zadovoljan je župan Vukovarsko-srijemske županije. Poručuje, naše službe spremne su za sve ugroze. Danas ovdje bit će pokazna vježba na kojoj će biti deaktivirana eksplozivna naprava. Brzina samog djelovanja sutra, ne daj Bože, potencijalnoj situaciji spašava živote, smanjuje štetu. Mislim da smo mi apsolutno spremni za sve takve izazove. Iz Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci kažu da od 2014. godine na ovom području kontinuirano djeluju u katastrofama i kriznim situacijama. Od poplave, migrantske krize, pandemija koronavirusa, potresa na Banovini gdje smo također sudjelovali, pa evo i ukrajinske krize gdje smo zbrinuli veliki broj naših novih sugrađana raseljenih iz Ukrajine. I evo želimo na današnji dan upravo ukazati na koji način se možemo pripremiti i biti spremni za djelovanje u katastrofama. Tomić naglašava i građani bi uvijek trebali biti spremni za reakciju u kriznim situacijama. Danas ćemo ovdje pokazati i naš set to go. Vidjeli smo nedavno, 6. veljače, bio katastrofalni potres i u Turskoj i zapravo bi bilo zgodno da ljudi nauče kako se ponašati u katastrofama, što treba imati pripremljeno kod sebe, a ovaj upravo ruksak set to go je najbolja priprema za, ne daj Bože, takav jedan slučaj. Gradonačelnik Vinkovaca Ivan Bosančić ističe, gradske žurne službe proteklih godina su pokazale da se znaju nositi i reagirati u svim kriznim situacijama. Ovdje nam je želja pokazati koliko smo dobro opremljeni, koliko smo spremni učiniti sve za naše sugrađane, da u svakoj situaciji možemo odgovoriti i da u konačnici naši sugrađani mogu biti mirni. A da su naši sugrađani mirni, pokazao je i velik broj onih koji su unatoč lošem vremenu i snijegu posjetili prezentaciju. Nadamo se da su dobili odgovore na sva pitanja, te da će odreagirati u kriznim situacijama baš onako kako su ih profesionalci danas podučili. Gradonačelnik Pule zabranio je koncert koji je trebao biti održan u Domu sportova 25. ožujka u Puli, a na kojemu su trebali nastupiti Duško Kuliš, Dragan Kojić, Ana Bekuta i Zorana Mićanović. Unatoč tomu što su organizatori sklopili ugovor o zakupu dvorane, gradonačelnik Filip Zoričić zabranio je koncert. Organizatori su pokušali koncert prebaciti u Osijek, ali primjer pulskog gradonačelnika pratio je i gradonačelnik Osijeka Ivan Radić, koji je narodnjacima rekao ne, uz poruku da apsolutno podržava kolegu iz Pule. Zabrana cajki pokrenula je široku raspravu od glazbenika do političara, a naša ekipa izašla je na ulice i provjerila trebaju li i Vinkovci ići stopama Pule i Osijeka. Većina građana zna što su, kako zvuče i gdje se puštaju. Dakako, riječ je o turbofolku ili takozvanim cajkama, koji su puno popularnije no što se to želi priznati. Šta se sluša? Nuči, Vojaž, ne znam, Sanja Vučić i eto. Šta se sluša? A narodnjaci. Daj mi nabroj neke narodnjake koje slušaš. Pa većinom Južni vetar, Šemsa, Dragana i tako. Šta slušate od glazbe? Crni cerak. A Crni cerak nalazi se na Billboardovoj listi 25 najslušanijih pjesama u Hrvatskoj, na kojoj, vjerovali ili ne, ovaj tjedan ponovno dominiraju trap cajke. Na listi se našao i spominjani mladima dobro znani Nuči. Vojaž. Ali Tea Tairović. Te nezaobilazni Đala, Buba i Devito. Popularnost u Hrvatskoj turbofolk vjerojatno dijelom duguje činjenici da je to glazba nad kojom su se zgražali upravo roditelji djece koja to danas slušaju. Dakako, ne smije se maknuti s uma da su se nekada roditelji, ali i vlasti, zgražali i nad rock i punk bendovima poput Beatlesa, Elvis Presleya i Sex Pistolsa. Prije 70-80 godina kad je krenio rock and roll, oni stariji su rekli to je glazba za đavole.
I tko zna, možda će nekim budućim generacijama legende glazbe biti upravo trep glazbenici današnjice, jer slušanje turbofolka kod mlađe generacije lišeno je političkog naboja kojemu pridaju starije generacije. Bilo kako bilo, čini nam se da još uvijek postoji određena doza srama kada građani moraju priznati da se popularni izvođači narodne glazbe nalaze i na njihovoj playlisti. U svakom slučaju, brojke ne lažu, a one govore u korist cajki, ne protiv, i to u svakom pogledu. Ne slušam ih sama, kad sam vani mogu i slušati. Koji su ti izvođači dobri? Pa ne znam, ono starije. Što? Ajde, na primjer, ko? Pa ne znam, Sinan Sarkić, tako, to. Što ti u toj glazbi dobro? Pa što se ne spominju kurve, novice i tako. Ljubav, novac, žene, domovina, bolni prekidi, kakav god tekst bio, složni su građani, zabrane u većini slučajeva ne donose ništa dobro, te nikako neće zaustaviti rastući glazbeni trend u Hrvatskoj. Sviđao se o nama osobno ili ne? Glazba samo ljude oplemenjuje, raspoloži ih, budu veseli i čine dobro. Ja ne vidim tu problem. Problem ne vidi niti vinkovački gradonačelnik Bosančić, koji je istaknuo da Vinkovci nikada neće ići u smjeru bilo kakvog zabranjivanja. Ovdje govorimo o glazbi i ne vidim uopće razlog da jedan gradonačelnik bira glazbeni ukus bilo kojem svom sugrađanu. Tako da, što se tiče grada Vinkovaca, mi u takvim pričama sudjelovati nećemo. Ja mislim da je to jedno čisto politikanstvo, skretanje pažnje sa nekih bitnijih stvari. Imamo mi puno većih problema od toga što će mladi slušati u kafićima. Problem ne vide niti mlađe generacije. Naprotiv, kažu, zato je hrvatska glazbena industrija u krizi, jer većina današnjih glazbenika im je nezanimljiva. A mi se pitamo zašto je to tako i tko je za to kriv. Teško je reći, ali problem je tu i sve nam se čini, teško će se riješiti. Do tada građani Vinkovaca su složni. Neka svatko sluša što želi. A narodna poslovica živi i pusti druge da žive čini se kao jedino ispravno, kako u odabiru glazbe, tako i u svim drugim segmentima života. Nakon jučerašnje dodjele priznanja najuspješnijim sportašima i kolektivima s područja grada Vinkovaca, u Vinkovačkom poduzetničkom inkubatoru danas su nagrađeni najuspješniji sportaši i sportski kolektivi s područja Vukovarsko-srijemske županije. Titula najbolje sportašice županije za proteklu godinu pripala je Dijani Pavlović iz judo kluba Vinkovci, a sportašem godine proglašen je Ante Brkić iz šahovskog kluba Vinkovci. Ženski i odbojkaški klub Ena Vukovar osvojio je nagradu za najbolju žensku ekipu, dok je za najbolju momčad proglašen hrvatski nogometni klub Vukovar 1991. Organizaciju svečanosti dodjele priznanja najuspješnijim sportašima i sportskim kolektivima potpisali su Županijski savez športova, Vukovarsko-srijemska županija, Plava Vinkovačka i ovogodišnji grad domaćin, grad Vinkovci. Nakon dvije godine pauze, uzrokovane pandemijskom krizom, održana je tradicionalna dodjela nagrada najboljim sportašima s područja Vukovarsko-srijemske županije za 2022. godinu. Prema riječima pročelnika Upravnog odjela za sport, mlade i demografiju Vukovarsko-srijemske županije, nažalost, u te dvije godine izostala su i neka velika natjecanja i još bolji rezultati. No zato očekivanja su velika za ovu godinu, naglasio je Mario Meštrović. A u ovoj 23. godini očekujem prave istinske sportske rezultate, dakle da budu barem treće stupnje kategorizirani u Hrvatskom olimpijskom odboru, a to znači nastupi na europskim, svjetskim natjecanjima i poneka medalja. Na današnjoj sportskoj svečanosti nekoliko je puta podcrtana važnost takozvanog lokalnog sporta, jer kroz lokalne priče stvaraju se budući svjetski prvaci i olimpijci. Mi u Olimpijskom odboru uvijek podržavamo te programe koji uključuju djecu, mlade u sport i koji na kraju kroz svoj sportski razvoj dolaze do međunarodnih uspjeha.
Ali, nastavlja Balen, nije cilj samo međunarodni uspjeh, već uključenje što većeg broja djece u sport s ciljem izgradnje zdrave nacije iz koje će onda najbolji postati budući olimpijci. A kada se sve zbroji i oduzme, imamo se čime ponositi, zaključuje prvi čovjek Vukovarsko-srijemske županije. Kad pogledamo da ne živimo u najboljim uvjetima, da se za sport ne izdvaja onoliko koliko bi trebalo, jer jednostavno gospodarska situacija je takva. Imamo izuzetno vrijednih pojedinaca i izuzetno vrijednih momčadi. A ovo je samo jedan od načina kako dodatno potaknuti i stimulirati mlade ljude da se uključe u sport i svoju mladost prožive upravo kroz sportske aktivnosti. I u konačnici, oni koji su najtalentiraniji da kroz sport zasluže i osvoje razna odličja, kako na lokalnoj, tako i na europskoj i svjetskoj razini. Ovo je jedan način da smo izdvojili one koji su po određenim kriterijima bili najuspješniji u svojim kategorijama, da im zahvalimo njima, njihovim trenerima, njihovim roditeljima na ogromnom entuzijazmu, na ogromnom naporu i vrijednom radu kojim su došli do ovih nagrada. A do nagrada i laureata najuspješnijih sportaša za 2022. godinu Vukovarsko-srijemske županije došli su. U kategoriji najperspektivnija sportašica najuspješnija je Magdalena Blimul iz judo kluba Vinkovci. A titulu najperspektivnijeg sportaša pripala je Nikoli Todoroviću iz kluba dizača utega Vukovar. Ivana Purkić iz atletskog kluba Osoba sa invaliditetom Vinkovci dobitnica je nagrade u kategoriji najbolji parasportaš, odnosno parasportašica. Najboljom ekipom proglašen je ženski odbojkaški klub ENA Vukovar, dok je titula najbolje momčadi osvojila momčad HNK Vukovar 1991. Najbolji sportaš za 2022. godinu Vukovarsko-srijemske županije je Ante Brkić iz šahovskog kluba Vinkovci, a najboljom sportašicom proglašena je Dijana Pavlović iz judo kluba Vinkovci. Judo je meni sve i ja već toliko dugo treniram da ja ne bi mogla zamisliti da ne treniram ništa uopće. Mišljenja ovih mladih ljudi gotovo su jednaka. Upravo oni svake godine iznova pokazuju kako se radom, trudom i upornošću može puno toga napraviti. A ovogodišnje nagrade zasigurno će im biti daljnji poticaj i vjetar u leđa. Korizma je razdoblje od 40 dana koje prethodi najvećem kršćanskom blagdanu Uskrsu. U liturgijskoj godini vrijeme korizme traje od pepelnice do velikog četvrtka, odnosno mise večere gospodnje, kojom započinje vazmeno trodnevlje. Korizmeno razdoblje je jedna vrsta i logoterapije u kršćanstvu u kojem se pokušava pronaći smisao, istaknuo je Ladislav Dort, župnik župe Presvetog srca Isusova u Vinkovcima, uz napomenu da živimo u svijetu u kojemu se smisao svega polako gubi. Korizma, vrijeme je to kada mnogi donose dobre odluke i kada se odriču loših navika. Odrekla sam se odgovaranja roditelja možda. Korizma. Svakog, da. Znači čokolada i tako toga. Odrekao sam se slatkog zbog treninga i eto, slatkog i slatkiša. Puno stvari, samo gledam da učinim neko dobro djelo. Na što smo u ovom vremenu svi pozvani, kao i u Došašću, koje se, iako je kao i korizma prvenstveno vrijeme pripreme, gotovo pretvorilo u komercijalnu franšizu i doba trošenja, a korizma je po vjernicima ponajviše doba odricanja. Jednostavno, ono, to mi je nešto nasljedno i znači familije i to, i kako su se oni odricali, tako se ja isto odričam. Pa to je jedna naša vjera koja to zahtjeva i tako se držim. Od roditelja se to sve nasljedi. No radi li se tu možda između ostalog ponekad i o folkloru i čine li to neki stihijski ili iz pomodarstva, nameće se pitanje je li se posljednjih godina početak korizme smeo na banalno nabrajanje više ili manje javno poznatih osoba o odricanju od čokolade, kave ili cigareta tijekom tog razdoblja, što opasno prijeti posvjetovljenju i desakralizaciji korizme. To je samo tradicija, a mislim da to ne drži vodu. Čovjek ako će neko odrekao bi se nečega, može cijelu godinu. Budi čovjek, reci neću pit, neću kockat, neću se drogirat, neću kartat, neću prebar ženu, neću ovo. To može cijelu godinu, ne samo 40 dana.
korizma je vrijeme u kojemu se vjernik ne bi trebao distancirati od života, nego mu više ulazi pod kožu s jedne druge, one duhovne strane. Korizma je u svojoj biti povlašteno mjesto duhovne sabranosti u smislu poniranja u svijet razloga, svijet odnosa prema vječnom, u svijet Božjeg smisla i promisla, konačno u svijet koji se gradi na sve prisutnoj Božjoj providnosti, kaže velečasni Ladislav Dort, župnik župe Presvetog srca Isusova Vinkovci. Pa samo Sveto pismo i liturgijski tekstovi nam nude što se podrazumijeva pod pokorom. Post, molitva i djela milosrđa ili djela ljubavi. Dakle, tri, rekao bi ja, prokušana lijeka koji svi možemo primijeniti u svom životu, korizmi. Uzor takvu stavu nije nitko drugi do Isus sam. Isus u pustoši pustinje, pred iskušenjem i Božjom šutnjom, pred zavodničkim napastovanjem, no ipak onaj Isus koji je stamen u vjernosti toj božanskoj šutnji koja se mora moći izdržati da bi se primio blagoslov i pobjeda. Mislim da jedno od najvažnijih pitanja u korizmi koje svako sam sebi treba postaviti jest to tko sam ja, tko je moj Bog, što ovaj svijet od mene očekuje, što Bog od mene očekuje. To su najvažnija i krucijalna pitanja s kojima bi trebali se baš pohrvati, razbiti glavu o ta pitanja u ovom korizmenom vremenu kako bi došli do nekih dubljih odgovora. Uz odricanje u korizmi smo također pozvani na milosrdna djela. Pozvani smo prepoznati čovjeka u potrebi i biti ispružene ruke. Djela milosrđa ili djela ljubavi, da kao kršćani trebali bi cijeli svoj život činiti ta djela, u korizmi posebno istančati svoj sluh za one koji su u potrebi. U liturgijskoj godini vrijeme korizme traje od pepelnice do velikog četvrtka, odnosno mise večere gospodnje, kojom započinje vazmeno trodnevlje. To nije znak da završetkom korizmenog vremena prestaje vrijeme pokore, posta i sabranosti. Samo korizmeno vrijeme je jedna vrsta i logoterapije u kršćanstvu gdje pokušavamo pronaći smisao. Živimo u svijetu gdje se polako smisao svega gubi. Okruženi smo različitim stvarima koje nam se nameću na ovaj ili onaj način i čovjek današnjice jednostavno izgubljen, gubi smisao života. Potrebno je životu pronaći smisao. Na koncu, korizma ne mora biti rezervirana samo za kršćane jer svi imaju pravo odabrati i popraviti se i odreći loših navika. Potrebna je osobna volja i želja, te da se jednom kada odluče biti bolja verzija sebe, nikada ne vrate natrag na staro. I stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostaje još podsjetnik na vijesti koje su obilježile dan. Najavljen novi paket mjera pomoći vlade građanima i gospodarstvu. Donošenje i predstavljanje mjera očekuje se sredinom ožujka, a na snagu bi trebale stupiti nakon 1. travnja. Nove cijene goriva na benzinskim postajama. Benzin i dizel cjenovno izjednačeni. Ususret Međunarodnom i Nacionalnom danu civilne zaštite na Vinkovačkoj pješačkoj zoni upriličena prezentacija opreme žurnih službi i pokazna vježba policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Održana svečanost dodjele priznanja za najbolje sportaše i kolektive na području Vukovarsko-srijemske županije. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama uz poziv da i u nastavku ove večeri ostanete uz naš program. Do sutra, doviđenja.